Kakvu bi ocjenu dao ovome 40. jubilarnom plivačkom mitingu, dok budemo pričali, pojavit će se i malo i kadrovi, čisto da gledatelji malo dobiju dojem kako je to bilo na Savi. Može, pa izvrsno. Moram priznati da usprkos okolnostima u kojima svi funkcioniramo, plivački klub Mladost, Hrvatski akademski plivački klub Mladost je stvarno se pokazao kao izvrstan organizator. To je jedan od najjačih i najboljih hrvatskih plivačkih klubova i već tradicionalno godinu iz godinu organiziraju jedan od najboljih plivačkih mitinga u ovom dijelu Europe. Rezultati koji su jučer ostvareni pokazuju da možemo konkurirati svjetskim kupovima plivačkim, jer imali smo aktualnog olimpijskog pobjednika Mađara Daniel Gjurtna, koji je pobjedio na 201. naravno s rekordom mitinga. On je na olimpijskim igrama u Londonu pobjedio uz svjetski rekord, tako da on svježi dobre formu, izuzetno kvalitan mađarski plivač. Jednako tako je aktualna prvakinja Europe u leđenim stilom iz Ukrajine. I uz sve najbolje hrvatske plivače, natjecanje je stvarno na iznimno kvalitetnom nivou. Evo, Režija sugerira da imamo kadrove, da vidimo kako je ta atmosfera na Mladosti. Ono što je važno od naših sportaša, naših plivača, Sanja Jovanović prvog dana zlatna 50 metara leđno. Tako, ovo je posljednje. Dobra strana ovog mitinga je također što ima jako dobar tajming. Uvijek je posljednje natjecanje pred nekakvo veliko, bilo to europsko ili svjetsko u kratkim bazenima. I ovo je posljednja prilika kako našim reprezentativcima, tako i reprezentativcima drugih zemalja koji nastupaju, da izbore svoje mjesto u nacionalnoj vrsti. Tako da veseli dobri rezultati naših reprezentativaca. Trenutno imamo 6 plivača koji su se kvalificirali za europsko prvenstvo u kratkim bazenima koji će biti održano u Francuskom za 20 dana. Sanja Jovanović je naravno jedna od njih, a ostali plivači su Ante Križan, Nik Šaroki, Dominik Straga, Saša Gerbec i Ivan Đuran. Bio bi i Mario Todorović, koji je naš najkonstantniji plivač u reprezentaciji, međutim, on ima problema s ozljedom oka i ne smije se naprezati. Da. Izvolite, ne radim. Kakva je budućnost našeg plivanja ako znamo situaciju da ste jučer sa sekundu i pol bili brži od našeg 20-godišnjeg Bjandića? Budućnost je uvijek dobra. Mi konstantno na juniorskim prvacima Europe i svijeta osvajamo medalje. Malo veći problem nastaje u toj tranziciji sa juniorsku seniorsku kategoriju. Dio našeg talenta se tu nekako izgubi, a mi smo mala zemlja koja se ne može dopustiti da tako olako talenti odlaze. Naravno, to je i do sustava i do onoga da li se snađu u procesu kad završavaju srednju školu i trebaju iz jedne manje sredine doći u jednu veću i nametnuti se sa svojim disciplinom, radom i tako dalje.